Pretplati se na Kitunc i neka beskrajna zabava započne! Već su u pečnici, još samo par minuta. Teni će se jako svidjeti moj novi set za čaj. Nije li prekrasan? Ha? Stižem! Gigi je ovdje! Hajde! Ali vrijeme je za... Brzo! Idemo na kampiranje! Na odlično mjesto s divovskim kupinama! Da! U prirodu! Ha? A što je s mojim čajankom? Kjuti, izvadi tortice iz pečnice. Mi idemo na kampiranje. Obećajem ti dobru zabavu. Svidjet će ti se. Ali ja ne volim prirodu. Hej, jeste li negdje vidjeli Kjuti? Izgleda savršeno. Pričvrstili smo za tlo i gotovo. Ali gdje ideš sa svim tim stvarima? Ovo su samo osnovne stvari. To ti nije potrebno u prirodi. Ali moj kompas je koristan. Glupost. Lady, Gigi! Idemo brati kupine. Hajde, Lady, bit će zabavno. Pen, gdje si, Pen? Pen! S bebicama. O, jesi li vidjela koliko su velike? A? Kladim se da su otrovne. Ne želim ih brati. Javite mi kad ste gotove. Ha? Ne možeš sada spavati. Moramo ostati u grupi. Znaš da moramo biti blizu da se ne izgubimo. Ovo je nevjerojatno. Lady! Lady, nemoj se bojati. Ne bojim se. Samo sam tražila kupine. Naravno, moramo ići. Postaje jako mračno. Znam put nazad. Jer imam svoj kompas. Naporna si s kompasom. Mogu sama doći kući. Što je to? Pazi, Lady! Moram li ja sve učiniti? Wow, to je bilo nevjerojatno. Ajde, idemo ovim putem. Ne, ovim putem. Slijedi me. Oh, tako sam gladna. Mijenjala bi svoj parfem za jednu koninu torticu. Imamo! Gigi! Lady! Lady! Yay! Yeah! Hurra! Hvala tebi i tvom kompasu što ste me spasili. Iskreno, jako sam se bojala. Hvala tebi na parfemu. Izgleda da smo odličan tim, zar ne? Cutie. Konačno! Cutie, Pen, vi ste najbolje! Yay! Da, i
ti smiješ? Lua priča najbolje viceve u dolini bočica za bebe. Wow, i ja se želim smijati. I ja. Ali ja ne razumijem ništa. Niti ja. Mi želimo razumjeti Lu. Smirite se, cure. Došlo je vrijeme da posjetimo našu proročicu. Nina. Čekala sam vas. Kako vam mogu pomoći? Mi želimo... Nemojte mi reći. Mi bismo htjeli razumjeti što Lua govori. Želite razumjeti Lua? Imam upravo ono što vam treba. Wow, volim to ime. I ti kristali su preslatki. Idemo je testirati. Hajde, Lua, ispričaj nam vic. U dolini me zovu ovca. Zašto? Ne znam, zezaju me. Tako dobra. Hej, Lucy, zašto ne ustane preko vikenda? Zašto se ocean nikada ne osuši? Jer nema ručnik. Pa dobra, odličan si komičar. Mogu ja i druge stvari. Pogledajte. Ja sam Marsavac i došao sam zauzeti vaš planet. Pazite se. Ja sam robot. Pik, pik, pik. Ja sam čovjek sa brkovićem. Toliko smiješna, daće ti su zvjezdani sladoled. I dajem ti plešuće mjehuriće. I predstavljam vam Oluju šljok. Lua, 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 Lua. Lua, moramo ići. Skini kacigu. Ne želim, moram nastupati. Ja sam zvijezda u usponu, znaš? Ti si... Što? Želimo da ona ostane još par dana. Tako je zabavna. Ali mora se vratiti kući. O, Lucy, nemoj biti takva. Pusti je da se još malo zabavlja. U redu, može. Nadam se da ću ti nedostajati barem malo. A sada nastupa Superstar Lua! Čekaju te kod veličanstvenog drveta. Ali samo su se zezala. Hajde, hajde, možeš igrati neki drugi. Prijatelj svoj čarobne avanture.
Kristal je bolesna. Mora biti ovdje negdje. Kristal uvijek kaže da njena kuća izgleda posebno. Pa, meni sve izgleda isto. Bok, ekipo. Znaš li gdje Kristal živi? Idemo ju posjetiti jer je bolesna. Naravno, idemo zajedno. Njena kuća je još malo uzbrdo. Tada! Tako je fora! Wow, prekrasna je! Tako je u njenom stilu. Bok, je li Kristal kod kuće? Kristal, kako si? Donijeli smo ti poklon. Hvala vam! Ali trenutno mi baš nije do plivanja. Da vidimo kolika ti je temperatura. Imaš temperaturu. Na hladnim oblazima ćemo spustiti temperaturu. Tum, tum, tum. Srce ti udara 1000 na sat. Koliko crvenih bubuljica? Kao pinjata? Treba primiti injekciju. Ne, ne, osjećam se puno bolje. Au! Hej, što ovaj majmun radi tamo? Ha? Majmun? Ja ne vidim majmuna. Hoćeš li mi baciti kokoš onog palminog drveta? Mali majmune, baci mi hladan kokoš! Hej, spusti se od tamo! Što to radiš? Ona ima temperaturu, priča gluposti, ima osip! Pa to je snježna groznica, ali bez brige. Za 2 sata će sve biti u redu. Zar pada kiša u kući? Ne, krov se topi! O, hvala ti, mali majmune! Kristal ima groznicu. Moramo ju izlječiti, jer će joj se kuća utopiti. Probala sam sve. Moramo pričekati dok je ne bude bolje. Nemojte paničariti. Idem joj brzo napraviti čaja. Sigurna sam da će pomoći. Imate li još ideja? Što ako ne? Niti mene ništa ne pada na pamet. Moramo je počistiti. Što ako svi pušamo u nju? Kakvi slatki majmunčići. Vidjet ćete, ovo je poseban čaj. Liječi sve bolesti. Hvala za kokosti, ludi majmunčići. Ovaj čaj je prevruć. Moramo prvo ohladiti kuću. O, sjetila sam se. Ja to koristim na saonicama da idem brže. Izgleda da djeluje. O, ja ne želim ići na vrtuljak sada. Vrti mi se. Kuća se topi bez obzira na ventilator. Koja dobra ideja! Brzo, moramo izgraditi kuću! Tako sam umorna. Čak me i moji mali rogovi bole. A? Još ste uvijek ovdje! Hvala vam, bolje mi je! Uvjerimo se! O, a? Napokon više nemaš temperaturu. Jesi li za masažu? Jesi za kolačić? Prijeti za laku noć? Ne želim više spavati. Hej, zašto je sve puno leda? Imala si toliku temperaturu da ti se kuća topila. Tako da smo ti prekrili kuću kockama leda. To je bila Snovijeva ideja. O, vi ste društvo genijalni. Ne samo da ste brinuli o meni, spasili ste mi i kuću. Oh.
vruće. Zašto ne sjedneš ovdje? Tako je osvježavajuće. Nama nikada nije vruće. Naš oblak nas štiti i drži u hladu. Imam ideju kako se rashladiti. Pa požuri, jer mi se već i mozak počinje pržiti. Ej! Wow, moje tortice su sladoledne. Moja kolica. Ne. Ja, nije ukusno. Fuj, tvoji sladoledi su jako čudni. Na fantasy planini mi uvijek jedemo zaluđene stvari. Tako ih jako volimo. Moje je ukusno. Odlično! Tako slatko. A naravno kada ima okus tortice, a ne stvari. Pa, ja bih rađe da ima okus stvari. U redu, zašto ne pomiješamo moje tortice sa vašim sladoledom? Napravila sam nekoliko. Mislim da ako ih kombiniramo sa stvarima, možemo dobiti okuse koje volimo. Obožavam tvoje ideje. Šešir i jagode, šešir gode. Čokolada i bočica, čoko bočica. Balon i vanilija, balonilija. Ovaj okus je jako originalan. I odmah vas rashladi. Nazvat ću to fantasy spoj. Idemo. Mi ćemo pripremiti sladolede, a vi ih podijelite. Molim vas, dostavite i meni jedan. I meni isto i jedan. I meni. Da vidimo kako ćemo ih sve dostaviti. Imam iznenađenje za tebe, Koni. U redu, možeš pogledati. Molim, kako bi bilo sa bubnjevima? Pa, ja ću napraviti sladoled sa... sovime. Kako zabavno! Sladoled, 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 sladoled. Pa, sada smo završili. Ovo nije okus koji sam tražila. Možeš li napraviti još? Trostruki korne! Vruće mi je! Koni, kada će sladoled biti gotov? Pažnja bebama! Treba nam... Pa što se ovdje dogodilo? Pa, ponestalo nam je stvari. Pogledaj, jedino je ostao ovaj frizbi. Nemojte ići, treba nam taj frizbi. Vratite se! Bebe žele još sladoleda! Pretjerali smo sa narudžbama za sladole. Koni je bila jako dobra i moramo joj se odužiti. Priredimo joj iznenađenje. Hoćete li nam? Izaberi svoje najdraže stvari i... fantasy spoj! Pretvorite ih u sladole! Wow! Toliko lijepa boja! I tako je velik! Koni, ovo je za tebe jer si bila dobra prijateljica. Wow! Najfinižavajući sladoled na svijetu! To je sam poslušni štand za sladoledima! Kako se ja nisam toga sjetila! Još uvijek volim one s okusom stvari! Misteri u noći vještica.
Spremno. Sada bundeva. Pomoći. Na desno, ali samo mrvicu. Koni, što ti je sada? Čudovište! Je li ovako dobro? Jesam li na mjestu? Gdje da udarim? Ne razumijem ni ti riječ. Zvučiš kao prehlađeni slon. Ne osjećam se dobro. U što se dogodilo? Čudovištu može ti ju odgristi. Ne misliš li da ipak malo pretjeruješ? Komu idete? To nije čudovište. Pogledajte, čudovište plače. Od kada čudovišta plaču? Možda je istina da je to Bonnie. To i govorim cijelo vrijeme. Glava joj je zapela u bundevi. O, oprosti što sam te nazvala čudovištem. Ja ću ti pomoći, ne brini se. Ne tako. Ozlijedit ćeš je, blesavice. Znam, a što ako pojedemo bundevu? Sirovu bundevu? Ha? Jak, to je odvratno. Svi joj moramo pomoći skinuti. Da! Da! Kada nabrojim do tri, jedan, dva, tri! Pokušajmo ponovo! Napokon slobodna! Hurra!
Samo trenutak, zauzeta sam s gledanjem mjesta. Bendy, hoćeš li me molim te odvezati? Jeste li vidjeli kratere na mjesecu? Izgledaju kao oči, zar ne? Lady! Dajte da pogledam, ja sam stručnjak za pletenice. Ako ovo stavim ovdje, pa zatim ovdje... Auć! Bendy, u pomoć! Što to radite? U redu, sada ću vas ja osloboditi. Idemo! Ovo je zaklon, jer ti se vrti kao na vrtuljku. Sada ću još ubrzati. Ups, na užeto čvor. Bendy, hoćeš li nam pomoći? Možeš li probati odpetljati taj čvor? Jeste li vidjeli kako se mjesec smiješi? Auć! Bendy, njen mjesec uvijek je u oblacima i ne obraća pažnju na nas. Nije dobra prijateljica. Uvijek misli samo na sebe i ne pomaže nam. Možeš li pokupiti Missy? Ne znam ni gdje bi počela. Želiš li da ti ih pomognem popraviti? Znaš li kako? Sumnjam da je teže nego dobiti diplomu iz astrofizike, zar ne? Volan ide s gornje strane. Ali to je kotač. Ha? Tako je. Kotač ide na zemlju. Koliko kotača uopće ima? Hej, trebate li pomoć? Da, molim. Ja ću popraviti. Samo treba malo pomaknuti ovdje i malo ondje. Ja ću popraviti. Postoji razlog zašto smo tako dobre prijateljice. Tada! Nema na čemu, prijatelji. Uvijek možete računati na mene. Ova ide ovdje, a ova ide tamo, a ova... Hej, trebate li pomoć? Ne, hvala. Skoro je gotovo. Ispalo je savršeno. Idem pomoći svojoj super prijateljici Lady. Moraš mi pomoći popraviti auto. Užasan je. Vidi kako je popravila Katie-inu ogradu. Ja ću ih pokupiti. Ostavi moje ogradice. Ovo je užas. Pokušala nam je pomoći, ali ovom brzinom ostaćemo bez ograde i kotača. Neka joj netko kaže da prestane. Daj da ti pomognem, prijateljice. Nema potrebe. Za pomoć oko popravka. Baš sam užasna. Pa, stvarno sam dobra u tome. Možemo raditi zajedno kad god poželiš. I usput, nisi užasna. Ti si stručnjak za astrologiju. Rado bih učila od tebe. Da! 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 Vini, ja ću to popraviti. Ne! Cry babies, cry babies, magic tears. Prijatelj svoj
Pogledajte, vidite ovo? Fantasy dijamant. To je blago. Hajde, idemo vidjeti. To je slatkiš. Hej! Zar vi tražite blago? Ha? Evo, izvoli. Ova karta će vas odvesti do crvenog rubija, koji je iznad Tirkiznog. Legenda o najvećem istraživaču Pinkyu Jonesu kaže da je to bila... U redu, istraživači. Idemo tražiti blago! Wow! Yeah! Yeah! Kako fora, ima kanju! I bicikl! I krevet za odspavati! U redu, idemo! Bolje je ako ostanete. Može vam se zavrtjeti. To je opasna pustolovina. Vozimo se kamperom i u pustolovinu. Brže! Wow! Smo li već stigli? Pogledajte ove kuće, kako su lijepe i kako se sjaje. Oh, joj, stvarno mi se piški. Hajde, koali, tamo je. Ej, čekajte mene. Tamo? Što ako se vratimo u kamper? Nema šanse, moramo pronaći vijugavi put. I blago. Našla sam i! Našla sam plavo drveće! Misliš? A okrugli trag? Ovdje nema ničega. Ha? Trebaš ići dva koraka na desno i onda dva u lijevo. Desno, desno, lijevo, lijevo. Oh, opet smo gdje smo bili. Ovdje nema ničega. Karta krivo pokazuje. Ovo je stvarno teško. Nikada nećemo naći crveni rubin. Ani veliki tirkizni. Oh, pogledajte što sam pronašla. Okrugli trag. Ga. Moramo slijediti trag. Brzo u kamper. Koali, nije li to tvoj kamper? Zamalo si uništila kamper i mogla si se ozlijediti. Izgubili smo loptu. I blago. Ne, pogledaj. Blago, mora biti tamo. Wow. To je veliki crveni rubin iznad Tirkizna. To mora biti to. Tako je prekrasno. Predivno je. Su povjerovali u legendu o Pinkyu Jonesu? Nisam sigurna, ali ovdje je tako mirno. Još jedno blago! Da! Još jedno! Yeah.
sada? A sada? Što se događa? Malo nam je dosadno. Možemo li raditi nešto drugo? Znam! Idemo vidjeti što rade u dolini. Što je to? Ima lišće. I riječi. Didi, prevozi neke igračke. Da ne vidim, da ne vidim. Vidim Lady. Obojani igavci. Obožavam ih. Tako su originalni. Da ih odemo posjetiti. Da! Pogledajte. Lena, hoćeš li nas naučiti stvari koje vi radite? Pa mi... Da, da pomićemo stvari bez puhanja. Da radimo ukusne ljigave oblike. I da se igramo kutijom sa riječima. Bit će mi drago, stvarno. Ali trebam ići jer imam tortice u pečnici. Ti ih radiš u pečnici? Bez čarulije? Možemo li vidjeti? Naravno, ja znam sve napraviti. Ipak pričate s Lenom, najpoznatijom influencericom u dolini. Sve možete pratiti na mom kanalu Lenini radovi. I puno toga možete naučiti iz videa. Imam tonu pratitelja. Pratitelja? Ali nema nikog ovdje. Čekajte malo, rekla je nešto o kanalu. Možda ovo trebamo staviti u vodu. Ništa ne znate, kladim se da ovo radi kao i kutija sa riječima. Prestani, to se ne radi. Možda se to radi sa loptom. Ova me stvar ugrizla. Čekajte, Lena zna plesati. O, gledajte. Pozdrav, prijatelji, i dobrodošli na Lenin kanal. Danas ćemo uživati uz dobru knjigu i odvratnog ljigavca. Ja želim ljigavca. Ja želim kutiju s riječi, daj meni. Ne, meni. Daj meni. Kamo je otišla? Mora biti unutra. Lena, jesi li tamo? Što radite s mojim lapom? Gdje su moji videi? Jeste li ih izbrisali? Žao nam je, Lena. Ali moj kanal, moji pratitelji, ja sam influencer. Znam, možemo napraviti nove videe i pomoći ti da vratiš kanal. Moraš nam samo pokazati kako da budemo influencer. U redu, spremni? Zamalo sam te pogodila sa smrznutim ljigavcem. Lovi ovog vatrenog ljigavca. Zamrznuti ljigavac, vatreni ljigavac. Da vidimo, idemo vježbati. Ovako se to radi. Sada ste vi na redu. Priprema i... akcija. Uj, odvratno. Ne gure, mokri prsti. Ovako neću nikad postati popularna. Hej, kakva je to opsjednutost s pratiteljima? Ne trebaš milion prijatelja na kanalu, imaš nas. Što ti više treba? Pratitelji, e sad ih imaš. Idemo pratiti Lenu. To, upravo. Ja imam najbolje prijatelje na svijetu, upravo ovdje. Yeah!
korak tamo i fantasy portal se odmah otkrije! Jej! Dirino predviđanje! Vidiš, ja letim! Došla sam vas sve pozvati na... Ha? Na tvoj festival poezije. Baš mora. Idemo brzo. Nikada se neću naviknuti na ovaj svijet. Ha? Ubi ne kaže isto, ha? Da. Hoće li Dina biti kod kuće? Znala sam da ćete doći. Ej, uđite. Uđi, Bobi, pet, pet. Sutra ću recitirati pjevnu poeziju. A. Ja ću vam pjevati i svima će se svidjeti. Je li baš obavezno ići? Jer ako kasnije krenemo, nećemo stići. Vidiš, ja mogu napraviti rimu. Ne, trebaš još vježbati. Možeš li mi reći hoće li biti lijepo vrijeme? Naravno, ali trebam se koncentrirati. Koncentracija. Koncentracija. O, ne. Budite oprezni s vodom, svi će se smočkati. Voda je opasna. Je li rekla voda? Sunca, lagala bih, jer će sunce sjati posvuda. O, ona je u žurbi, ali je jako nervozna radi nastupa. Koja mi bolje stoji? Roza ili svjetlo roza? Svjetlo ružičasta. Ružičasta je obična. Nema šanse. Svjetlo ružičasta je obična. Sutra će biti svak svijeta. Tina je vidjela puno padalina u svojoj kugli. Sve će biti mokro. Poplava! Hajdemo Rita odletiti od tuda! Biće pravi poplav! Ne možemo ostaviti dolinu samo tako! Moramo se pripremiti za poplavu! Pa, kad već nemaš brod u kući... To je to! Izgradit ćemo čamac toliko velik da svi stanemo u njega! Recital i stvarno sam htjela predstaviti moju poeziju. Ja volim svoju kuću, ne želim otići. Što vam se dogodilo? I zašto ste u kadi? Vjerojatno je lokalna tradicija. Kuće! Kiša! Poplava! Koja poplava? Vidjela si puno padalina u svojoj kugli i to da će se sve smočiti. Ne, to je bio... Tini koji je bacio bocu. Ja sam rekla da će sunce jako sjati. Stvarno? Znači onda neće biti poplave. Naravno da ne. To, mogu recitirati svoju poeziju. Koja sja iz daleka. Dina je jako zabavna i zna svirati bubnjeve. Upamo, svaka bebica za sebe. Poezija ti je super, ali pjevanje i ne baš. Napokon si zazvala kišu. Cry babies, man.
spremna? Napokon ću vidjeti srcolike leptire. Epizode Kraj Fajsla su sinoć bile odlične. Pričale su o letećim tanjurima i marsovcima. Hej, gdje su ostali? Rekla sam da budete točne. Ali ti uvijek kasniš. U redu, ali je jedino vrijeme u godini kada možemo vidjeti srcolike leptire. Ne mogu kasniti na tako odličan događaj. Nova pidžama! Baš je fenomenalna slika, slika! To su naše pidžame za posebne prilike. Moramo požuriti jer ću zakasniti na poseban događaj. Koali, jesi li dobro? Ne mogu naći kamper, a kao me čeka u njemu. Žao mi je. Sigurna sam da netko sa fantasy planine može pronaći kamper. Idemo, ali Pandi, ti poznaješ šumu jako dobro. Moraš pomoći koali. Ja samo želim vidjeti leptire. Hajde, Pandi! U redu. Ako se požurimo i podijelimo u grupe, stići ćemo vidjeti leptire i pomoći koali. Gdje si zadnji put vidjela kamper? Sjećam se. Bio je parkiran kod drveća. Mi smo u šumi. Molim te, potrudi se i jače. Oprostite, preskočila sam dolu. Ej, Nala, ovdje ima jabuka. Odlično! Vrijeme je za piknik. Da, dodaj meni par. Našla sam dijamantnu dudicu. Jemi, pričaj mi još o marsovcima. Ne želim zamrljati novu pidžamu. Pa marsovci su se kretali i proizvodili razne zvuku. A kako su našli marsovce? Pronaći njihov leteći tanjur je prelako. Oni ostavljaju znakove u poljima poput onih. I imaju zasljepljujuća svjetla kao ona. Koli se i inače skrivaju usred šuma. Gdje bi mogao biti? Na kraju, neću niti vidjeti srcolike leptire. Moja posebna pidžama. Dobro, sad je dosta. Neću više tražiti. Ali Pandi, marsovci drže kao... Kakvi marsovci? Ne, ne i ne! Pokušala sam pomoći, ali vi to ne shvaćate. Odoh vidjeti srcolike leptire. Nala je gladna, Gigi je na pikniku, a sada i marsovci. Pokušala sam pomoći, stvarno jesam, ali i oni nemaju pojma. Tamo su! Srcolike leptire su iza onog brežuljka. Pen? Pen? Ah, Pen! Uplašila si me. Koalin kamper. Jadni kao je sigurno uplašen. Ali mi smo tako blizu leptira. Ne znam što da radi. Ja se ne bojim marsovaca. Ja sam samo trčala zbog vas. Marsovci! Si dospio ovdje? Pandi, pronašla si Kaoa! Ali što je sa leptirima? Kao i vi ste mi jako bitni i volim vas jako. Magic Tears! Pandi, to su tvoji srcolike leptiri. Pa naravno, zašto se nisam sjetila da vole doći na svjetlo?
godine sve dobro istražiti i nitko me neće prevariti. Čudovište! Bok, Mika, vidi što ja imam. Kako predivno. Sviđa ti se? To je aqua pljuvitis. Želiš pomirisati? Da, da. Kako čudno ime, ha? Prvo aprilska šala. Dobra šala, zar ne? Ne želim pasti niti na jednu šalu. Kemi, dopusti da ti napravimo puštači čaj. Biće ti bolje. U redu, ali ako je ovo još jedna šala, pozorala me, neću pasti na nju. Svidjet će ti se. Miriše odlično. Možeš li zamijeniti šalice? Za svaki slučaj. Naravno, samo sjedi. Sjedi i uživaj u čaju. Prva aprilska šala. Gotovo je. Više nikome ne vjerujem. Idem u šumu da budem sama i u miru. Ni ovdje ne možemo biti sigurne. Nemoguće je predvidjeti sve što se danas sprema. Ali mislim da znam nekoga tko će nam reći sve. Tina, molim te reci nam kakvi će nam sve šale podvali. Možeš to pitanje postaviti kutiji sudbine. Sudbine, da vidim. Prvi april. Žao mi je, nisam mogla odoljeti. Žao mi je, nisam mogla odoljeti. Samo mi reci kakve mi šale spremaju. U redu, samo jedna. Ali ne znam točno, samo znam da će biti sa balonima. Balonima? Biti ćemo na oprezu. Hvala ti, dođi Mika. Aha, to je balon, neće nas srediti ovaj put. Probušila si moj ogroman balon. Trči, Mika. Gdje si ti? Pronaći ću te. Još jedan balon. Svijet je moj. Imam te. Želiš se igrati? Svijet može biti tvoj. Nemoguće, mi smo na tajnoj misiji. Ove su stvarno to. To su šale. Smo na karnevalu. Idemo. Savršeno, šala blokirana. Iznenađenje. Sretan rođendan, Wendy. Sretan rođendan, Wendy. Izvešćete opet neku šalu, zar ne? Hvala vam, prijatelji. Nisam ovo očekivala. Što se dogodilo? Kemi, uništila si Wendin rođendan. Htjela sam balone za rođendan. Mislila sam da to za vašu šalu. Nije mi bila namjerna uništiti ti rođendan. Obećajem da ću se uvijek sjetiti da ti je rođendan na 1. april. U redu, to su samo baloni. Samo par dana do Božića. Brže malo je nam je ostalo još puno mašni. Svaka stvar mora biti savršena.
kako ide sa cvijećem? Odlično! I znaš li kako treba raditi sa obje ruke? Naravno, samo pogledaj! Vidješ oduševljena! Tada! Oh! U redu, samo nastavi koristeći jednu ruku, ali požurite! Wow, ispaduju odlične! Hvala, još nam je puno ostalo. Ali nemojte zaboraviti napisati božićno pismo. Kasnije, kasnije, jako smo zaposlene. U redu. Idemo, Lea, trebamo lampice. Dođi, Koni, moraš ovo vidjeti. To je adventski kalendar. Svaki prozorčić je jedan dan s čarobnim poklonom unutra. Wow, samo su dva prozorčića ostala. To znači da je za samo dva dana Božić! I onda moramo napisati pismo sada. Idem reći svima. Au! Napokon, zadnja mašna. Ako si gotova, pomozi meni sa božićnim kuglicama. Želiš božićne kuglice? Evo ti na, haha. Prestani, snijeg nije božićan. Zašto si ti glavna? Sad sam i ja glavna. Lea, stavi malo snijega na vjetar. Hej, samo su dva dana do Božića. Jeste li napisali pisma za darove? Jako smiješ. Pokloni, da. Jutro. O, ne, nema poklona. Zbog puno posla zaboravila sam napisati pismo. I ja. I ja. Da se nismo svađale. Napisala bismo pisma. Ovo je najgori Božić u mom životu. Rekla sam vam kad sam slala svoje, pa me niste htjele slušati. I ti si onda dobila poklon? Što je unutra? Ja ga želim. Ne možete ga vidjeti, poseban je. Poseban? Onako je jako malen. Ovdje nema poklona. Zašto si tako sretna ako ni ti nemaš poklona? Ovdje je, ali ga ne vidite. Zaželjela sam da sve budemo zajedno bez svađanja. To je pravi Božić. O, ti si najbolja prijateljica na cijelom svijetu. Gdje ste našli te poklone? Što? Ozbiljno? Jeste otvorili dva prozorčića koja su ostala na kalendaru? Tako znači, danas nije Božić, sutra je! A ako je sutra, imamo vremena za napisati pismo. Ja ću tražiti isti poklon kao i Koni, da uvijek budemo zajedno. I ja! I ja! O, da. Ja ću isto zaželjeti da svi uvijek budemo zajedni. Moja.
Je li te povrijedila, ljepotica moja? Što je bilo? Dina, ona me uvijek zeza. Svaki put ista stvar. Cijeli si dan sa svojim cvijetom. Priznaj, ne možeš živjeti bez njega. Pa, što je s tobom i tvojom trubom i tvojom kopčom? To nije ista stvar. Moja truba puno zabavnija, a moja kopča svijetli. A i ostalo mogu normalno živjeti bez toga. Za razliku od tebe i cvijeća. Nije istina, ja mogu živjeti bez svog cvijeća. Dobro, dobro, dobro. Zašto ne bi onda pokušali? Ovo su pravila. Tijekom jednog tjedna, Risi i Didi će čuvati vaše stvari, ne bi li dokazali da možete bez njih. Ona koja izdrži dulje će biti pobjednik. Ako Rozi pobjedi, daću ti svoje balončiće. Ja ću ti dati svoj perec ako Dina pobjedi. Imam viziju. Pobjednik će biti onaj koji ne iskubi i onaj koji ne iskubi će biti pobjednik. Kako fora! To je bilo čarobno! Neka natjecanje započne. Prvi dan bez svojih stvari. Bok malo drvce, kako si mi ti? Moj je svijet više ljubazniji. A vidi, mali grmić, kako si ti? Sve je tako tiho. Halo, halo. Ajme, meni pa ne mogu se derati. Sve bi bilo zabavnije uz zvuk moje trube. Kako se držiš? Nedostaju ti tvoje stvari, zar ne? Meni moje nimalo. O kojim stvarima govoriš? Kako mi mogu nedostajati kada se ni ne sjećam ni kako izgledaju? O, dobro. Onda samo nastavi tako. Također, Dina, lijepo ti je bilo vidjeti. Pitam se što moje cvijeće radi. Ja im uvijek pričam priče prije spavanja. Ako ne odsviram uspavanku na svoje trubi, onda ne mogu nikako zaspati. Drugi dan bez svojih stvari. Bok! Kako ti ide? Danas je jako vruće, jel da? Bok! Dina, što ti radiš ovdje? Ništa, šećem uokolo i mislim u sebi. Kako ide Risi i Didi sa čuvanjem? Ja isto. Hej, bi li ti smetalo da provjerim trubu? Ja bi to htjela. Više ne može ovako. Ne zanima me izgubim li glupo natjecanje. Želim natrag svoj cvijet i svjetleće rogove. Ja želim svoju trubu i svoju kopću. Trebamo plan. Naša misija je da se ušuljamo u pećinu i vratimo natrag svoje stvari bez da nas vide. A kako ćemo to uspjeti? Ja ću se odjenuti kao dostavljač pice i dostavit ću Rizi i Didi ukusnu picu kojoj neće moći odoljeti. Za to vrijeme ti ćeš to iskoristiti da otvoriš škrinju i zgrabiš naše čarobne stvari. To je savršen plan. To? Prazna je! Ne! Vratite mi moj cvijet! A i picu! Želim svoje čarobne stvari! Ne možemo živjeti bez njih! Smo. Da, ne možemo živjeti bez stvari koje nas usrećuju. Fantasy Magic Tears! Wow! To! Da! Yay! Dobro je što ni jedna nije pobjedila. Wee!